Nalazimo se negdje, ne želim reći gdje, ili je jako opasno i reći gdje si. Nalazimo se negdje 36 km od prve linije fronte, Nova Gradiška, Novska, Pakrac i Lipik. Negdje sjeverno od položaja gdje se ja nalazim je Pakrac, nekih svojih 22 km. Više desno je Sava, a preko Save neprijateljske formacije. Čim to bude moguće od ove pucnjeve, ja ću izaći vani i onda ćemo se dogovoriti poslije gdje ćemo ići, na koju liniju fronte. Riskirajući svoj život, vaš vam reporter izvještava sa lica mjesta sa prve linije fronte. Trenutno nema naših gardista, su svi otišli na liniju, ali ja sam ostao ovdje, čuvam im leđa. Sad ćemo se pokušati prebaciti do idućeg tamo drveta koje je bliže 3 metra fronti. Vidjet ćemo od ove silne, ako dobro poslušate, moćete i čuti da nešto puca. Slušajte. Jeste čuli kako puca neko iz pištolja? Sad ću se pokušati prebaciti na desno. Evo, sada sam izašao, bio bi mrtav. Evo. I onda radi posao. Evo, sad sam mogao poginiti. Onda kaže, kukavica si. Evo, sada sam izašao, sad me BBR u glavu pogodio. Na 43 km od mene nalaze se Plitvička jezera, gdje se stacioniralo 60 oko, cirka, ne kažem točno, ali cirka 62 neprijateljska tenka, što T-84, što te vrebaju, što T-55, što te ganjaju. Sada se nalazimo iza položaja naše garde. Negdje na 15 km od mene je prvi intendantski vod koji kuha za naše borce koji su na prvoj liniji obrane. Evo, iza mene može se i čuti pucnjevi iz Tetejca, iz 765. Vjerovatno neka svadba, a može biti front, nikad ne znam šta je. Može biti svadba, ne želim provjeravati, nisam toliko plaćen da se miješam u to. Izvještavam za televiziju, samo za gledatelje televizije, vaš izvjestitelj iz okolice Fruške svašta ne daj Bože, iz okolice Pekopakre, Kravarskog, Lipečkog, kako se zove ono gdje se pune ko mi hurići idu iz vode, tamo se javljam. Toliko za danas, sutra ćemo se javiti negdje iz okolice Poreča da vidimo kako stvari tamo stoje. Toliko za danas, vaš izvjestitelj.